Sada je jasno šta se desilo večeras u Nevijakovu naselju u istočnom Jerusalemu. Ubijeno je 7 osoba, uključujući 15-godišnjeg dječaka, a povrijeđeno je više osoba. Kao što vidite, iza nas objekti udaljeni nekoliko stotina metara pripadaju naselju Nevijakov. Kako je saopćeno, napadač se dovezao vozilom i uputio se u sinagogu gdje je otvorio vatru. Ipak, kako saznajemo, u vozilu je možda bila još jedna osoba. Upravo iznad nas leti helikopter izraelskih snaga sigurnosti koji vjerovatno pretražuje okolno područje. Izraelske vlasti saopćile su ime napadača koji je ubijen neposredno nakon napada. Riječ je o Fadiju Ajašu, stanovniku izbjegličkog kampa Šuafat koji je nedaleko od Nevijakova nelegalnog doseljeničkog naselja izgrađenog u području koje pripada Palestincima. U svakom slučaju, ovo su krajnje uznemirujuće vijesti koje dolaze nakon upada izraelskih snaga u Dženin, napada raketama iz Gaze i bombardovanja tog područja. Sigurnosna situacija sve je složenija. Ovaj napad izveden je nekoliko sati prije najavljene posjete državnog sekretara Antonija Blinkena regiji, koja je diplomatski i sigurnosni važna zbog dešavanja na terenu. Bitno je naglasiti da se nakon napada u blizini okupila veća grupa Palestinaca koje je policija rastjerala suzavcem, a trenutno su ovdje samo televizijske ekipe koje prate razvoj situacije. Također, izraelski mediji izvještavaju da je Nevijako večeras posjetio i kontroverzni izraelski ministar sigurnosti Itamar Ben-Gvir.